Dobro vam večer u Otvorenom. Hoće li Ivica Puljak na novim izborima u Splitu ponovno uspjeti pobijediti velike stranke? Tko će imati većinu u gradskom vijeću? Hoće li gradsko vijeće Pule moći donositi ključne odluke nakon raspada koalicije ili tom gradu prijete novi izbori? Je li platforma Možemo opravdala povjerenje birača u Zagrebu? Što su pokazale političke snage u najvećim hrvatskim gradovima u prvoj godini mandata? O tome večeras razgovaraju naši gosti, komunikacijski i politički stručnjaci i sveučilišni profesori. Boža Skoko. Dobro večer. Smiljana Lajnert-Novosel. Dobro večer. Krešimir Macan. Dobro večer. I u Dubrovniku Pero Maldini. Dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Jelena Šarić. Iznenađenja i promjene rezultat su prošlogodišnjih lokalnih izbora. U četiri najveća grada novi čelnici. Zagreb preuzima Tomislav Tomašević, Rijeku Marko Filipović, a Osijek Ivan Radić. Ivica Puljak postaje gradonačelnik Splita. Ali samo na godinu dana. Grad pod Marjanom pred novim je izborima. Zamjenik Ivošević i ja ćemo dati ostavku i Split ide na nove izbore. Posljedica je to skandala iz veljače zbog koje je DORH podignuo optužnicu protiv Bojana Ivoševića. Tereti ga za kazneno djelo prijetnje novinarki. Puljak se ne želi odreći svog zamjenika pa mu leđa okreću koalicijski partneri. Raspušta se gradsko vijeće, a grad preuzima povjerenica. No Puljak i dalje čvrsto stoji u svog zamjenika. Bojan Ivošević nije teret. On je nosio teret bivših vlasti i teret nereda koji je vladao u gradu Splitu, a on je uvodio red i ja se zamjenika Ivoševića ne odričam. Radije će zajedno testirati političku snagu na novim izborima. Među devetero zasad najavljenih kandidata na gradonačelničku fotelju još jednom pretendira Željko Kerum, a umjesto Vice Mihanovića HDZ u utrku uključuje dosad nepoznato lice na političkoj sceni, nezavisnog Zorana Đogaša. Priliku na novim izborima vidi i SDP s Davorom Matijevićem. Moram priznati da sam ja kao i naši sugrađani siti prepucavanja i ove jedne disfunkcionalne politike i zapravo stihije koja vlada već užasno dugi niz godina, mislim da naši sugrađani zaslužuju nešto bolje, zaslužuju da stvarno raspravljamo o našim projektima, o vizijama, kako ćemo Split razvijati. Borba za glasove je počela. Nižu se obećanja, nude rješenja političke krize u Splitu. Obećanje građanima, ako me izaberu, da ću odraditi puno, puno više nego što sam odradio u prošlom mandatu, a odradio sam puno. Znači, idemo iskreno, idemo pošteno, ljudski, a narod, birači, neka razmislu glavom ko je eksperiment, ko je doprinio gradu Splitu, ko čini dobro ljudima, ko daje, a ko uzima. Probudit ćemo čitav Split nakon ovoga. Dakle, razgovor i kava umjesto svađa, okupljanje umjesto konflikta i jedinstvo svih, umjesto ovoga što se sad zbiva, ovakvih podjela, ovakvih sitnih politikanstava. Hoće li se Ivici Puljku taj rizični manevar isplatiti, presudit će građani za manje od mjesec dana. No jedno je sigurno, dok se vlast bavi sama sobom, kapitalni projekti stoje, a političku nestabilnost platit će građani. Na prijevremene izbore mogli bi i u Puli, gdje se u ožujku raspala vladajuća koalicija. 10 mjeseci sporosti. Takav način rada meni više nije odgovarao. Ja želim da to ide puno dinamičnije, da ključni projekti idu naprijed. Dakle, mi smo svi legitimno izabrani, kako kolegice i kolege u gradskom vijeću, tako i ja kao gradonačelnik imenom i prezimenom. Na takav način smo odgovorni prema građanima. Filip Zoričić zasjeo je na čelo najvećeg istarskog grada nakon 30 godina vladavine IDS-a, a sada je odlučio gradom vladati bez većine u gradskom vijeću. Partnerstvo s Možemo i SDP-om puklo je zbog nesuglasja u nekoliko projekata. Kulminiralo je na uređenju zone Lungomare, za što je platforma Možemo zahtijevala referendum. Izgleda kao da je strah od referenduma, odnosno strah od građana, ipak prevladao. Ja sam pokušala objasniti gradonačelniku što to zapravo znači za funkcioniranje gradskog vijeća i da li je svjestan rizika koji preuzima. On je rekao da je donio tu odluku. Tako drastičan potez pulskog gradonačelnika mogao bi blokirati rad gradskog vijeća, nakon čega će novi izbori postati neizbježni. Nagađalo se i o trzavicama vladajuće većine u Zagrebu, no čini se da je veza SDP Možemo još dovoljno čvrsta. A upravo je glavni grad napravio najveći zaokret u zemlji na prošlim izborima. Nakon više od 2 desetljeća, vlast uvjerljivo s gotovo 200.000 glasova preuzima Tomislav Tomašević.
Obećao je zaokret u vođenju grada, transparentnost nove zelene politike. Na tom tragu, na toj viziji ćemo i te promjene koje smo najavili ostvariti. Unatoč brojnim naslijeđenim problemima, oporba traži bolje upravljanje gradom. Kažu, Zagreb treba hitne promjene i reforme, a Tomašević ih ne provodi. Nismo ni puno više očekivali od nekoga ko do sada u svom životu ništa drugo konkretno nije radio nego što je ležao po cesti i prosvjedao. Na izbore već ove nedjelje izlaze ponovo građani Novske. Nakon što je dosadašnji gradonačelnik Marin Piletić imenovan ministrom u vladi, za čelno mjesto grada kandidirale su se HDZ-ova Marija Kušmiš i SDP-ova Valentina Opić. Novska će tako postati 18. grad u Hrvatskoj koji ima gradonačelnicu. Jesu li se nova politička lica dokazala u prvoj godini mandata nakon lokalnih izbora? Pitanje na Facebook stranici Otvorenog, komentirajte, dio komentara objavit ćemo kasnije. Krenut ćemo od Splita, profesore Skoko. Dakle, lani zaista žestoka, uzbudljiva borba je između Ivice Puljka i HDZ-ova Vice Mihanovića. Do četvrtka se predaju potpise, nakon toga ćemo znati konačno sve liste i sve kandidate. Kampanja počinje u principu odmah, iako su naravno, kao što smo već vidjeli, i neslužbeno u kampanji. Treba li ovoga puta očekivati žestoku borbu i neizvjesne izbore? Pa sigurno. Jako je puno aktera, jako je puno neizvjesnosti u cijeloj ovoj priči. Iako je s jedne strane Puljak birao dobar termin, ne samo da riješi pitanje sa svojim zamjenikom, već isto tako da ostvari što bolje rezultate u vijeću. Međutim, stvari su se promijenile u hodu, karte se ponovno dijele i sada imamo jako puno samih kandidata. S druge strane, HDZ je napravio jedan prilično dobar taktički zaokret u cijeloj priči, dok su svi očekivali Vicu Mihanovića ili nekoga od bivših kandidata. Oni su izvukli zapravo Zorana Đogaša, koji je po profilu daleko sličniji Puljaku, ali ima i neke svoje prednosti. Prema tome, cjelokupna ona kampanja gdje se trebalo ići negativno na HDZ-ova kandidata pada u vodu, zato što ovaj protukandidat ima i znanstvene reference i nestranački je kandidat. Dakle, HDZ je tu išao na sigurno da zahvati daleko šire. S druge strane, dogodilo se Puljku da su od njega otišli do jučerašnji koalicijski partneri i sama inflacija ovih kandidata od SDP-a, pa Možemo i slično, njemu će oduzimati glasove. Pritom, nemojmo zanemariti činjenicu da, recimo, SDP ovoga puta ima relativno dobro kandidata. U svakom slučaju, puno će biti neizvjesnosti u samom Splitu. Vidjeli smo isto tako način vođenja kampanje, odnosno predkampanje do sada, bio je malo neobičan. Primjerice, Puljak je krenuo sa svojom kampanjom iz Zagreba, što se dalo protumačiti da on na neki način pokazuje svoje aspiracije prema nacionalnoj razini, što sigurno među dijelom birača u Splitu nije prihvaćeno dobro. Jer ako vi imate aspiracije na nacionalnoj razini, nije vam Split na prvom mjestu, što je nestranački kandidat kojega podupire HDZ Đogaš zgodno iskoristio, pa je stavio Split na prvo mjesto. U svakom slučaju, ovdje je cijeli niz relativno dobrih kandidata. Utrka će biti kratka, ali znamo da je uvijek Split bio dosta nepredvidiv, tako da me uopće ne bi iznenadilo, bez obzira na prednosti koje ima Puljak, da nas dočekaju iz neka iznenađenja. Profesorice Vajnert, baš sam vas htjela pitati, dakle, najveća stranka u Hrvatskoj ide u Splitu, drugom gradu po veličini, sa nestranačkim kandidatom. Što vi mislite o tome? Mislim da je izbor jako dobar, da su oni naprosto shvatili da mogu u odnosu na Ivicu Puljka parirati samo sa osobom takvog profila. Tim više što je riječ o jednoj uspješnoj profesionalnoj karijeri, o odličnim komunikacijskim vještinama, tako da ja mislim da je Puljak, ne znajući što će se desiti, zapravo išao vrlo riskantno u tu cijelu priču, što mu se može itekako obiti o glavu. Kad gledate komunikacijski, cijelo vrijeme ostane odgovoreno pitanje sljedeće, a to je kako to da ideš u izbore sa istom ekipom koju se upravo raspustio i prekrižio. Ljudi postavljaju pitanje o čemu se tu radi. Ako toliko štitiš svog dogradonačelnika, odnosno zamjenika, o čemu se radi? Da li je nešto što mi ne znamo? Možda samo neki znaju. Dakle, to je ostalo područje koje je apsolutno ostalo nerazjašnjeno i mislim da upravo sa te strane prijeti ozbiljna, recimo, opasnost za Ivicu Puljka i njegovu pobjedu. S druge strane, Đogaš nema tih negativnih tragova u svojoj karijeri, da pače, on se, kaže, otvorena srca upućuje u novi izazov, u političku bitku. I mislim da on ima velike šanse. No, slažem se s kolegom koji kaže kako je Split toliko nepredvidiv da se na kraju može desiti da
i SDP, a bome i Kerum dobe više glasova nego što smo u ovom trenutku uopće u stanju spekulirati. Gospodine Macan, može li Ivica Puljak još jednu izbornu pobjedu ostvariti? Može, ali mora odraditi kampanju. Dakle, sve što su rekli kolege stoji, ali je ovo je posao ponovljeni izbori. Dakle, nisu oni prvi u kojima imate onu bitku neizvjesnosti i ostalo. I svi ponovljeni izbori, ono praksa bar pokazala do sad, imaju malu izlaznost. I onda u toj malo izlaznosti vi ne znate ko će izaći. Dakle, tu je uvijek se pokazivalo da HDZ bolje izvuče svoje ljude nego lijeve opcije i očigledno da je HDZ mobiliziran iza Đogaša. Dakle, ako stoji ta podrška iza Đogaša, on bi mogao doći na blizu Puljku. Znači, ja mislim da on Puljak ipak ima tu prednost. Nije išao na pamet, sva inicijalna istraživanja i sve govorilo da ima prednost i taj novo izabrani gradonačelnik uvijek ima tu prednost kad ih izazove i kaže ok, dajte mi ono još bez obzira na problematičnog zamjenika. Bez obzira, ali ide išao riskirati, ali ide na svoj imidž i kaže da ta slično i u Puli. Dajte mi slobodnije ruke da mogu raditi promjene koje sam obećao. Ali problem je da su mu svi, znači Puljkova je problem, da su mu svi de facto koalicijski partner okrenuli leđa i svi ga sad napadaju. Dakle, on nema nikakvog partnera s kojim može računati kasnije. I pitanje je hoće li opet u ovaj, bez obzira na ishod, znači tu drugi krug je opet neizvjestan, totalno. Dakle, ako uče vjerojatno Đogaš i Puljak, ko će onda, da li će ovi SDP-ovi dati podršku, da li će Kerum dati otvornu podršku, da li će htjeti uopće ti ljudi izaći? Bilo je zapravo vrlo neizvjesno hoće li uopće doći do izbora za gradsko vijeće. Malo je nedostajalo da ne dođe do izbora za gradsko vijeće i da se riskantan potez uopće ne isplati. Ali evo, došlo je, ali pitanje s obzirom na ovoliku inflaciju kandidata i lista, kakva će biti podjela? Da li će se moći stvoriti? Tako da Kerum uvijek igra na tu igru da će tih njegovih par vijećnika biti jezičas na vagi. Idemo do profesora Maldinija. Profesore Maldini, dakle, gradsko vijeće naravno je tekako važna uloga. Mislite li nakon ovih izbora da će gradsko vijeće biti išta homogenije i stabilnije? Pa teško je sad to predvidjeti, ali čini mi se da je tu nekoliko grešaka Puljak napravio. Dakle, on je računao resetiranje čitave situacije i vjerojatno nekakvu bolju poziciju za njega, odnosno veću potporu u gradskom vijeću nego što je imao do sada. Ali s obzirom da je jedan od glavnih razloga zašto mu dosadašnji koalicijski partneri okreću leđa, a to je upravo njegovo inzistiranje na njegovom dogradonačelniku koji je u međuvremenu i dobio ovu kaznenu prijavu. Dakle, žrtvovao je na određeni način čitavu gradsku upravu, zapravo jedan najmanje pola godine, sigurno i godinu dana, znači jednog kontinuiteta u gradskoj upravi, tek što su počeli, već su napravili ovo što su napravili. Dakle, sad imamo jedan dvojak problem. Najprije, ovo što su kolege rekli, u igru cijelu ulazi HDZ-ov kandidat potpuno drukčiji od svih dosadašnjih. HDZ je naime shvatio da na ovim proteklim izborima prije godinu dana da su novi kandidati i nova lica u pitanju, čak i neovisno o tome koja stranka stoji iza njih. Pa su tako recimo, evo imamo primjer, na primjer Osijeka gdje su se poklopilo i jedno i drugo. Znači i novi kandidat i istovremeno tamo su imali svoga kandidata. Dakle, što se tiče ovoga Đogaša u Splitu, može se dogoditi to da jedan dio, s obzirom na kratko vrijeme, kojim se on uspije ili ne uspije predstaviti svom vlastitom izbornom tijelu, da ga možda dio tog izbornog tijela ne prepozna kao samostalnog kandidata, kao hiperurbanog kandidata, dakle, i možda dio glasova ili mu otpadne ili čak pođe Kerumu. S druge strane, dobar dio onih ljudi, dakle, ipak onih urbanih, dakle, Spličana koji su na neki način, kojima je bilo dosta ovog dosadašnjeg načina upravljanja i koji su zbog toga dali glas ovome Puljku, može se dogoditi da ljuti zbog njega, zbog ovoga što je napravio sada, a zbog čega zapravo štiteći čovjeka koji doista nema nikakvog razloga za takvo što, da na neki način upravo obrnuto daju Đogašu svoje glasove utoliko više što je Đogaš itekako al pari kontender njemu. Dakle, Đogaš ima pretendira na šire izborno tijelo nego što je to samo HDZ-ovo, a s druge strane moglo bi se dogoditi da jedan dio čak i Puljkovih razočara i birača njegovim novim činom, dakle, daju svoj glas Đogašu. Dakle, vrlo je vjerojatno za očekivati u drugome izbornome ovome krugu njih dvojicu, s obzirom da je evidentno da drugog izbornog kruga će biti sabran veliki broj kandidata. I u konačnici, kad bi čak i uspio, jer ipak ne treba zanemariti ove, još su tri tjedna u pitanju, dakle, kampanje, vidjet ćemo tu se još to što može promijeniti, ali ako bi se i obistinile ove sadašnje ankete koje daju Puljku znatnu prednost, opet je Pirova pobjeda, ako bi se dogodila, u pitanju zato što je vjerojatno će biti jako teško, ako ne i nemoguće, da će imati bolju situaciju u gradskom vijeću nego što ima sada.
Profesor, skoko dotaknuli smo se Željka Keruma. Evo u ovom studiju, taman kada je raspuštena splitska gradska vlast, on je rekao odmah da je spreman koalirati sa HDZ-om. Kako vidite njegovu ulogu ovoga puta? Pa mislim da on ne mijenja strategiju u odnosu na prethodne izbore. Kao što je Krešo spomenuo, on se uvijek nada uzeti određeni broj mandata kojima kasnije zgodno može trgovati. Naravno da je on bliži nekako po programu ili sustavu vrijednosti HDZ-u. Međutim, to ne znači da neće možda karte presložiti i drugačije ako ima koristi od toga. Vidjeli smo u ovoj predkampanji da ga pokušava na neki način sam Puljak pozicionirati kao HDZ-ova čovjeka. Kerom je bio jako protiv izbora za gradsko vijeće. Smatrao je to velikom greškom. A s druge strane pokazati da Đogaš nije klasični HDZ-ov kandidat. Međutim, u biračkom tijelu to neće imati puno odjeka. Ne treba podcjenjivati Keruma, ali ovoga puta ga ne treba ni precjenjivati. Znači, on ne može napraviti onaj halo efekt kao što je mogao na prethodnim izborima, ali da će uzeti određeni dio biračkog tijela, to sigurno hoće. Jer ono na što on računa, i definitivno će to biti jako važno, upravo je to slaganje gradskog vijeća, gdje kako sada stvari stoje kad imamo rasipkane stranke od centra desno, da će se tu tražiti doslovce jedna po jedna ruka da se sastavi većina. Jer ključno je pitanje, što ako Puljak bude izabran za gradonačelnika, a recimo vijeće ostane slično dosadašnjem ili još lošije prođe? Onda glavobolje tek kreću. Ponovno. Profesorice, da kažemo nekoliko riječi i o ljevici. Dakle, imamo troje kandidata zapravo na toj strani. Imamo dvije žene, imamo Kristinu Vidan Pametno, imamo Tamaru Visković Možemo i SDP-ova kandidata Davora Matijevića. Je li ljevica mudro odabrala kada se odlučila na čak tri kandidata? Pa mudro je odabrala i sigurno to nije rezultat neke spontanosti, nego očito promišljanja kako bi došle do što više glasova. Ono što mi se sviđa, to je da su prvi puta i žene prisutne u toj kalkulaciji, koje mogu sigurno privući određeno izborno tijelo na svoju stranu. Da li će to biti dovoljno, ne znam. Ono što sam pratila dulje vrijeme, to je kako su oni vješti u komunikaciji s ljudima. Jer nemojmo zaboraviti da biraju Splićani, ali taj jedan dojam kreira se u cijelom našem javnom prostoru o tim pojedincima i to ima itekakve reperkusije na to što će i sam Split misliti o tim kandidatima. Tako da zapravo mislim da je riječ o ozbiljnim kandidatima, vrlo vrijednima, koji zapravo cijelu svoju komunikaciju grade na tome da žele započeti konkretan posao, kontakt s ljudima koji se zapravo distanciraju od svega onog lošeg što se do sada dešavalo i koji zapravo na neki način hoće krenuti nekim novim smjerom. To je uvijek obećavajuće, premda nosi sa sobom i neke rizike. Ali mislim da je ova ekipa s ljevice spremna za to. Koliko će to ljudi prepoznat, vidjet ćemo. Rekli smo da je sve moguće i nepredvidivo. Idemo dalje prema Zagrebu, gospodine Macan. Dakle, prva godina mandata pod velikim povećalom se pratio Tomislav Tomašević i svi njegovi poteci, pa čak i u to u kakvim cipelama dolazi na koncert u HNK na Dan državnosti. Čak se i to komentiralo. Je li Možemo opravdalo u prvoj godini povjerenje birača? Pa, mogli su uvijek bolje, ali činjenica da ja mislim da je moraju upravljati naravno očekivanjima građana, da svi bi rekli sad ono nisu, ali nisu oni mogli okrenuti to nakon toliko zilnih godina što je išlo grad u jednom smjeru. Prvo nisu imali možda i dovoljno ljudi, nisu se snalazili na početku sa holdingom i meni se čini da je ono godina dana jednostavno premalo da se zaokrene Zagreb. Kažem, uvijek su mogli više. Tako da mislim da će prava ocjena tek biti ono na pola, na pola mandata, jer sad više ne možete im dati nikakvog popusta kad dođu na pola. Ima nesnalaženja, ali puno toga i za što oni nisu krivi. Dakle, ova infrastruktura što puca, mislim, nakon dva potresa nije čudo da puca. Znači, nije tu kriv Možemo, moraju sanirati. Vidjeli smo ove fontane koje se pojavljuju poskumno u Frankopanskoj. Pa nije i požari nakon toga. Nije to do njih. Dakle, jednostavno imaju puno otpora. Možda su izabrali neke krive teme poput ovo ukidanja ovih roditelja odgajatelja. Znači, možda to nije trebalo biti prva tema. Jednostavno, trebali su možda krenuti odmah raditi. Za sad, ako su uspjeli okrenuti proračun, tako tvrde da imaju najmanji deficit do sad, to je velik uspjeh. Dakle, ovdje se zbilja trošio novac a to je novac koji je dobiven tim najvećim prirazom od nas i svih, prikupljen od svih nas, a trošio se na razne načine, a bez kontrole. Ako su uspjeli u prvoj godini smanjiti deficit na tih 50, koliko kažu, milijuna, onda je to veliki uspjeh. Jer to znači da bi možda mogu uravnoteži financije, što bi onda vodilo prema nekakvom, ajmo reći, novom načinu upravljanja grada. Ono jedino što su uspjeli je činjenica da nema niti jednog skandala oko korupcije.
Dakle, ima skandala oko ovih auta, vamo tamo što, ali to su sve manje sitne stvari. Sitne, njima izlače sitnice. I natječaja na početku za holding. Za holding, da, ali to su opet njima sve sitnice u odnosu na, na ono što je bilo prije u prethodnim mandatima. Profesore Maldini, jesu li možemo u Zagrebu uspjeli napraviti taj željeni zaokret? Pa, kako se uzme? Dakle, s jedne strane, njihovi, dakle, amo, puno je sad elemenata koje bi trebalo sad uračlaniti, ali amo pokuša biti što sažeti. Naime, njihovi birači su imali nerealna očekivanja. Nerealna očekivanja zato što su slični njima najvjerojatnije, to su reći o mlađim urbanoj populaciji, dakle koja nema još dovoljno životnog i radnog nekakvog iskustva, a ponajmanje možda upravljačkog da je shvatila čim se oni u koštac hvataju. Drugo, nerealno je očekivati da se nakon 20 godina prakse kako je upravljanje Zagrebom kako je bila, da se to može napraviti ne u jednoj godini, nego u jednom mandatu. Dakle, ako se uspiju preokrenuti trendovi i prema drugčije, to će samo po sebi biti uspjeh. Dakle, nakon prve godine teško možemo u tom smislu govoriti. Treće, čini se da su oni napravili jedan pomak u odnosu što se tiče početka konsolidacije financija. O tome je baš prije Krešo rekao. Dakle, i ukoliko su ti podaci točni, a to će se vrlo brzo pokazati, onda je to doista uspjeh. Međutim, tamo gdje nisu uspjeli zapravo stvoriti osnovne poluge upravljanja. Gdje se pokazuje de facto da su došli sa jednim velikom željom, sa jednom velikim poznavanjem grada Zagreba i što bi trebalo. Ali jedno je normativno znati što bi trebalo, a drugo je kako kad se na poziciji vlasti. Znači, kada imaš normativno institucionalni okvir u kojemu trebaš raditi, onda jednostavno potrebno je poštivati sve norme, sve procedure, a to je nešto na što vjerojatno nisu računali, a sigurno nisu imali dovoljno iskustva s tim. Dakle, u tom smislu upravljački dio je na neki način tu su imali niz gafova i ti još uvijek pokazuju da nisu strukturirali osnovno poluge, između ostaloga čelnike gradskih ovih ministarstava, recimo tako. Dakle, ja ne znam jesu li dva ili tri do sad uspjeli. Zašto? Zato što su se naravno sa procedurama i sa normama koje to propisuju došli su u konflikt. Prema tome, ali dok se to ne riješi, jednostavno ako nemate alata, ne možete odraditi ni posao. Dakle, pitanje je u kojoj je to dinamici i kada se to može očekivati. Ako oni potroše još sljedeću godinu, duž do pola mandata i ne uspiju se tu snaći, dakle, teško da će im pogotovo njihovo biračko tijelo možda će biti najrazočaranije, možda čak i puno više od onih koji možda i nisu dali glas, a znaju jer imaju iskustva kako otprilike ili mogu imati iskustva i svojih pozicija kako to izgleda. Čini mi se u ovom sadašnjem zadnjih nekoliko mjeseci su počeli ubacivati teme koje su ideološke teme, vrijednosne teme, što je legitimno naravno. Ali to su teme koje su oni ko bježali jednostavno prvi 7-8 mjeseci kao da te teme ne postoje. Bilo je upadno, znači njihovo odmicanje od bilo kakve rasprave ili dijaloga oko takvih pitanja. Što opet nema smisla, što je druga krajnost jer su na određenim vrijednostima ideologiji i dobili u ostalom izbore. Znači, sada se čini kao da ih ubacuju te teme, ne bili na neki način smanjili štetu od ovoga efekta kojeg zapravo je bio očekivan, a kojeg oni u ovom trenutku još nisu napravili. Dakle, biračko tijelo će im sasvim sigurno još neko vrijeme davati potporu, ali su i ta očekivanja, odnosno vrijeme da se ostvare određena očekivanja je sve kraće ako nije već na pomolu da se zapravo nešto i konkretno napravi. Profesore Skoko, je li se slažete s tom tezom? Dakle, pitanje primjerice nedozvoljavanje zastava Hoda za život, pitanje roditelj, odgojitelj, dobro, to je već malo konkretnije bilo, ulazak izraza osoba koje menstruiraju u program za mlade. Je li to sad bacanje ideoloških tema da bi se pokrili neki problemi ili je to i onako kako je najavljivala platforma, možemo to je dio njihovog programa, taj svjetonazorski dio? Pa s jedne strane to je dio njihovog programa i to su njihovi birači očekivali. S druge strane, očito takve teme će zasjeniti one probleme s kojima se susreće grad Zagreb. Međutim, pitanje je što se dobiva time. Osim što dobivaju aplauze među onako svojim biračkim tijelom, mislim da se time stvara animozitet prema drugim građanima Zagreba koji nužno nisu njihovi birači. Evo sada kada smo imali koncert duhovne glazbe na Maksimiru, kada se skupilo 50.000 ljudi, od čega je veliki broj bio Zagrepčana, onda je netko komentirao mudro, da je Bandić sada, on bi došao i poželio dobrodošlicu. Zapravo to bi bila lijepa gesta. Tomislav Tomašević, ako se pojavio na paradi ponosa... Bi on time izdao sve svjetonazore i ono što zastupa? Ne, to su građani Zagreba i to su gosti koji su došli u Zagreb. Ne mislim da bi šta loše ako bi rekao dobrodošli u Zagreb, osjećajte se, to nije moj izbor, ali uživajte tu. Bili ga izviždali.
Ali to bi bila lijepa gesta, ne bi morao doći na stadion. Hoću reći da nedostaje širine. Oni se još uvijek ponašaju ponekad kao sekta, ne kao stranka, ne kao vlast. S druge strane, Milan Bandić nije pozdravio ni gay pride nikada koliko ja. Ali je, mislim, davao sve benefite koje je trebao i obljetnicama antifašističke borbe i borcima i katoličkim udrugama. Mislim da on tu pokazivao širinu. Što hoću reći? Da oni još uvijek ne ponašaju se kao zagrebačka vlast. Oni još uvijek ne vjeruju. Boje se donositi odluke. Evo vidimo sa pročelnicima, mi smo godinu dana čekali da dobijemo pročelnicu za kulturu. A barem kada je u pitanju jedna takva pozicija, pa možemo u svojim redovima, ima uistinu veliki broj kandidata. Drugim riječima, kao da cijelo vrijeme imamo strah u preuzimanje odgovornosti. Ok, vidjeli smo ovdje dobre poteze poput, ne znam, financiranja, menadžiranja. Međutim, to prosječan građanin birač ne vidi. Što vidi građanin? Vidi zatrpan grad, prepun smeća, prljaviji nego je bio ikada, vidi nepokošenu travu i ljudi temeljem toga donose zaključke. Ljudi nemaju dubinski uvid u poslovanje holdinga i mislim da bi o tome morali povesti računa. Jer od početka mislim da Možemo i ekipa imaju užasan problem komunikacije s građanima i da pokažu tu jednu transparentnost, tu jednu otvorenost, tu jednu dvosmjernu komunikaciju i mislim da će im se to sve vratiti kao bumerang. Građani su prilično strpljivi zato što su bili svjesni svih problema koji su oni dočekali. Međutim, u godinu dana, ako vi nemate početka obnove, ok, dio možete prebaziti odgovornosti na državu, ali ne možete sve. I ovo što je rekao kolega Maldini, ako se to nastavi u sljedećih 6 mjeseci, bojim se da će potpora rapidno početi padati i da njihove dionice s kojima su mogli ići na parlamentarne izbore, da će se početi jako brzo topiti. Gospodine Macan, hrvatski birači su pokazali da često biraju ne na temelju projekata, nego na temelju svjetonazora. Tomislav Tomašević ostaje dosljedan, kako je rekao, svojim stajalištima, koje nikad nije krio, koji su uvijek bili isti. Koliko će to biti još sad na dnevnom redu, možda još i više nazočno u narednim godinama njegova? A moglo bi biti više, jer mislim da uvijek to upali. Mislim, što mi htjeli, nam se sviđalo ili ne sviđalo, ali će uvijek takva podjela upaliti. Vidjeli smo sad, znači, podrška Prideu, znači ovdje nije bilo pozdrava. I baš su bile neke, ono, on je ostao dosljedan sebi, ali se nije otvarao drugima, tu se slažem. Ali dogod mu to, dakle, kad je kolega Maldini rekao, da će mu njegovi birači zamjeriti. Ali kad on otvori ovu temu, oni se onda svi mobiliziraju i stanu iza njega. Dakle, imali smo pitanje prava na pobačaj, gdje su baš oni skočili, jer to je njihov teren, to je baš sve u sklopu njihovog programa. Slažem se, ali ako kvaliteta života počne padati, cijene rastu, a mi osjećamo da naš grad tone, onda bojim se da ih neće izvući te ideološke teme. Da, ali tu su, recimo, ajmo reći, tu su fulali s onim trikom da treba stalno pričati, to nam je ostavio Bandić pokojni, to nam je ostavila bivša vlast i ostalo. To prvi godinu dana funkcionira. Ali oni to ali ne radi. Oni nisu odradili. Čak nisu ispucali ni te adute. Nisu ispucali ni to. Tako da u principu sad mi govorimo o Kantogradu, ali u principu jer on je obećao brzo rješenje, ali u stvari on ga je zatekao. Dakle, oni to tako stane zatekao. Ali su oni zeleni, pa samim time se očekuje od njih više. Očekivalo se brzo rješenje, dakle, zato kažem, ne upravljaju dobro očekivanjima i onda je pitanje sa inflacijom, sa svima što će se dogoditi. Profesorice Lajnerte, u kojem smjeru bi trebala ići sada, znači, zagrebačka gradska vlast? Koje su teme, koji su to projekti, koji su plusovi i minusovi koji su do sad pokazali? Ja mislim da bi prvenstveno trebala sadašnja gradska vlast početi voditi računa prvenstveno o komuniciranju. Premda se to može činiti banalnim, a to je za njih ključna stvar i ključna aktivnost koje bi se trebali posvetiti. Mi naime još uvijek ne znamo što oni planiraju, što i kada planiraju, na koji način kane doći do nekih rješenja. Oni su dobili izrazito veliku potporu na izborima. Velike potpore uvijek povlače za sobom i velika očekivanja. Velika očekivanja mogu biti na čekanju izvjesno vrijeme, kao što smo čuli, ali uskoro to vrijeme završava i vi morate početi govoriti što planirate, kako kanite to izvesti i čemu pojedine vaše aktivnosti vode. Apsolutno mislim da u tom pogledu su previše zatvoreni prema medijima. Ako slušate i one male pojedinačne istupe u medijima, oni prilično nejasno odgovaraju na pitanja građana. To nisu konkretni odgovori, čak bih mogla reći da je dogradonačelnik koji je zapravo potpuno drugačije profesije, još možda najbolji u komunikaciji i najkonkretnije odgovara na pitanje, za razliku od gradonačelnika i dogradonačelnice Dolenec, koji su vrlo općeniti i pokušavaju nekako uhvatiti neku opću temu, a ljudi baš žele konkretno rješavanje problema. To je Milan Bandić imao u sebi. On je naprosto slušao što ljudi govore i odmah je reagirao.
Možete reći da se time dovodi do krive prakse, do prakse koja se ad hoc kreira umjesto da postoji u tome svemu neki sustav. Ali u ovim prelaznim vremenima trebalo bi graditi sustav, ali reagirati i ad hoc. Jer zaista ovi problemi u Zagrebu neće nestati. Oni se povećavaju, oni postaju sve ozbiljniji i nakon nekog vremena ovaj uspjeh na ideološkom planu neće više biti dovoljan. Ljudi će postati toliko kritični da će se morati preko noći nešto rješavati. I na kraju treba reći da se neke stvari nisu shvatile, ne znaju, da se moraju odgoditi neki datumi. To je sasvim korektno, to je sasvim normalno. Ljudi vas više poštuju i više vam opraštaju, više su uz vas ako tako otvoreno i javno komunicirate i poneki puta sa osmihom na licu. Tako da dajete ljudima osjećaj nekog raspoloženja i nade, ne morate uvijek biti smrknuti kao da je smak svijeta, bez obzira na konkretne činjenice koje ne moraju uvijek biti pozitivne. Profesore Maldini, ono što se isto tako na razini grada Zagreba dosta onako može lijepo gledati, to je ta suradnja SDP-a i Možemo. Možemo ne može bez SDP-a, iako to nije neki veliki utjecajni partner. Međutim, ako to sad prenesemo o nekakvim razmišljanjima i nagađanjima da bi se ta suradnja trebala na nekoj nacionalnoj razini razviti za iduće parlamentarne izbore, što vidimo na primjeru Zagreba na suradnji Možemo i SDP-a? Pa ono što se do sad može se vidjeti frustracija SDP-a i može se vidjeti da kao i svaki junior partner od senior partnera traže puno više nego što zapravo i njihov izborni legitimitet. To je klasika i to se uvijek događa, pa tako i ovdje. Sasvim sigurno da Možemo nisu baš presretni zbog tog situacije da zbog jednoga jedinoga mjesta u Skupštini grada im je zapravo izmakla mogućnost potpune većine, odnosno potpune vlasti, što će dakako SDP iskoristiti i pokušati de facto prebaciti mnoga pitanja koja ne priliči koalicijskom partneru. Dakle, ponašaju se otprilike kao oporba. Ja bih možda povukao jednu paralelu sa situacijom kada smo imali u prošloj i pretprošloj HDZ-ovoj vladi na nacionalnoj razini Mostovce koji su isto takve stvari radili. Međutim, to što je Plenković imao tu mogućnost da ih jednostavno izbaci, mislim da gradonačelnik grada Zagreba takvu mogućnost nema. Jer u principu od tih, ta jedan, odnosno još ukupno je pet, ali ta jedan je zapravo onaj koji je nekakav taj jezičast na vazi zbog održavanja uopće te većine. I jednostavno Tomašević je ucijenjen na neki način od SDP-a da neke stvari koje sigurno Možemovci ne bi napravili će morati napraviti kako bi održali tu koaliciju. Dakle, iako oni jedni i drugi komuniciraju sve je krasno, sve je divno, sve je u redu, baš i nije tako. Jer kad ne treba čak gledati niti ispod površine, zato su se SDP-ovci pobrinuli, utoliko više što recimo čelnik SDP-a u Zagrebu ovu situaciju iznimno koristi da bi sebe de facto promovirao kao novog lika na čelu zagrebačkog SDP-a. Dakle, u tom nekakvoj konstelaciji i koliko će jedni i drugi, dakle, tu je, koliko će zapravo SDP biti razuman u svojim zahtjevima, a s druge strane, do koje mjere će Možemo moći izlaziti u susret tim zahtjevima, to treba vidjeti. Ali u odnosu na to će se zapravo i je uspjeh uopće, dakle, Možemo u Zagrebu, će na nacionalnoj razini ovisiti mogućnost uopće, ne samo Možemo i njihove filijale u drugim mjestima grada Hrvatske, već uopće oni kao nacionalna platforma postoje samo utoliko u odnosu na njihov uspjeh ili neuspjeh u gradu Zagrebu gdje im je ipak primarno njihovo područje djelovanja. Profesor Skoko, gospodine Macan, vrlo zanimljiva situacija u Puli gdje sada nema većine u gradskom vijeću, nema koalicije, ona se raspala još u ožujku. Imali su, ako se ne varam, dvije sjednice vijeća, neke odluke su prošle, neke odluke nisu prošle. Prijeti li tom gradu ipak novi izbori, može li doći do blokade grada, profesore? Pa evo, to je još jedan slučaj kada onaj ko ima dužnost gradonačelnika ili gradonačelnice nema većinu u vijeću. Krenulo je to prilično skladno. Vidjeli smo da neovisna lista Filipa Zoričića imala potporu Možemo i SDP-a i kada se došlo do konkretnih projekata, ta potpora je pala. U ovom trenutku čini mi se da je daleko bolji komunikator Filip Zoričić koji je svu krivnju za nefunkcioniranje grada uspio svaliti na svoje bivše koalicijske partnere, oslobodio se njihova tereta, jer ispada zapravo da je Možemo taj koji koči neke projekte izgradnje u samoj Puli. U ovom trenutku, ako bi se trebao kladiti da li će biti izbora ili ne, mislim ipak da ne.
jer bez obzira na vijeća koje su oni osvojili, nitko nije siguran što bi dobio nakon sljedećih izbora. Tako da će ovo biti više igra mačke i miša od projekta do projekta nego da će se ići na nove izbore jer svi se boje miješanja karata. Što će biti kasnije i koliki će biti sami utjecaj. Svi pomno gledaju Split pa će vidjeti kako će tu to sve skupa proći. Drugačija situacija. Dakle, ovdje Filip Zoričić otišao svjesno računajući na taj svoj bolji nastup i čvrći nastup i tomu se izgleda isplatilo. Bar po sadašnjim istraživanjima, ko će to imaju, možemo i ovi svi drugi, gdje govori se u stvari da bi on jedini, zato i nitko ne zaziva izbor, jer bi on jedini profitirao. On i kaže, da je možemo malo sutra, na početku samo ožujku, ali nikada više ne razočuje. I oni vidjeli rezultate, dakle, možemo ne profitirati ih od izbora, a svi drugi gube, vjerojatno, osim Filipa Zoričića. I zato je sad pad pozicija i vidjet ćemo što će se dogoditi na sljedećoj sjednici Gradskog vijeća, gdje je najavljena smjena čelnice Možemo kao smjesta predsjednice Gradskog vijeća. Imamo još jedan zanimljiv fenomen, a to je da se IDS, koji može poentirati jako lijepo upravo na ovom nefunkcioniranju gradske vlasti, uopće ne snalazi. Ok, imali su oni vlastitih pretumbavanja, preslagivanja, ali očito IDS u oporbi ne koristi adute koje ima na raspolaganju. Profesorice Leinert, ono gdje se čini da je ipak stabilnije, to su još dva velika hrvatska grada, Rijeka i Osijek. Čini se kod njih dosta stabilno u ovoj prvoj godini mandata. Situacija u Rijeci i Osijeku je vrlo stabilna. Očito su izabrani ljudi koji su dobro upućeni u problematiku. Nije ni čudo, u Rijeci je zapravo čovjek kontinuiteta na neki način došao na čelnu poziciju. Ono što je očito odradio dodatno, to je da je na postojeće poznavanje, zapravo funkcioniranja grada, dodao i sposobnost i vještinu komunikacije sa ljudima. On je na neki način i promijenio i dotjerao vlastiti imidž, tako da on solidno funkcionira i ostvaruje neke od svojih ciljeva, recimo Rijeku približiti luci, otvoriti vrtiće, brojne stanove i tako dalje. Dakle, pokušava to rješavati. Jednako kao što u Osijeku, Radić je isto, kako se kaže, dobra osoba na pravom mjestu. Poznavanje sadržaja, poznavanje komunikacije s ljudima, naprosto želja da se ostvare neki ciljevi. I u takvim sredinama zapravo nemate velike opozicije, nemate nesuglasice i puno ste funkcionalnije nego ukoliko to niste uspjeli postići. Profesor Maldini, Rijeka, Osijek, što vi kažete, kako je stanje tamo? Pa što se tiče Rijeke, dakle, Filipović nije tipični, kako bih rekao, političar koji bi bio lider, pogotovo neko ko se bavi, recimo, ideološkim temama. Dakle, na neki način on je morao izaći iz sjene svojega prethodnika i pokazati kakvu takvu razdjelnicu u odnosu na njega. I s obzirom na situaciju da se ipak promijenila tijekom Obersnelovih nekoliko mandata, situacija da je gotovo bilo upitna da li će osvojiti vlast ili ne. Dakle, on je čovjek koji je operativac i on se na određeni način bavi gradskim projektima, što zapravo jest logika čelnika gradske vlasti. Što se tiče Osijeka, imamo isto takvu situaciju. Dakle, kao što je rekla profesorica Leinert, pravu osobu na pravom mjestu u pravo vrijeme. Mislim da tajming uvijek je u politici bitan, a ovaj je bio, recimo, na jedan način gdje se potrefilo ono što sam možda malo prije spomenuo, a to je kao na niz mjest u drugim sredinama na ovim lokalnim izborima, a to da je to jedno svježe novo lice. Znači, koje ima energije, koje ima snage, koje ima dobru komunikaciju, a usto ima i jako stranačku bazu. Dakle, što je svakako nije za zanemariti. Ali vidjeli smo u nekim situacijama da nijaka stranačka baza nije bila dostatna kada je se bila riječ o starim licima, o ljudima koji su već duže vremena i ne baš pretjerano uspješni ili možda i ako neovisno o uspjehu, jednostavno ako su već predugo u javnom prostoru i građani su ih se zastili. Dakle, ja mislim da recimo ta dva grada imaju stabilnu situaciju i sasvim sigurno, dakle, da one projekte koje su predvidjeli u svojem mandatu da imaju načina i imaju vremena da ih ostvare. Što više, bilo bi dobro, dakle, dulje nego što traje jedan mandat zapravo da se velike, pogotovo infrastrukturni i ključni objekti za gradove, da se planiraju neovisno o tome tko će biti sljedeća vlast. No, pogledajte što su kazali naši gledatelji. Pitali smo ih na Facebook stranici Otvorenoga kako komentiraju, odnosno što misle jesu li se dokazala nova politička lica u prvoj godini mandata na lokalnoj sceni. Toni Grosi kaže, ima lijepih primjera kako se može odgovorno gospodariti gradovima i općinama. Jedan lijepi primjer je grad Sveta Nedjelja. Nažalost, u Zagrebu i Splitu imamo neiskusne i upravljački podkapacitirane gradonačelnike koji umjesto komunalnih vode ideološke politike. Vjerujem da gospodin Tomašević neće dočekati kraj mandata u Zagrebu. Također, ne bi me iznenadio povratak gospodina Keruma
na čelu Splita Tomašević do kraja mandata? Ostaće do kraja mandata, nema. Profesor Skoko? Pa s obzirom na većinu hoće, ali da će imati problema ako nastave ovako, hoće. Profesor Selajnert? Gdje je netko drugi s druge strane koji mu konkurira, koji se bori, koji se dovoljno nameće da bi ga uopće zapazili kao potencijalnog pobjednika? Prema tome za sad situacija ostaje kakva jest. Ivan Grozdan, u Splitu smo prevareni, išli su u promjene pa promijenili grad na gore, novi izbori, hvala Puljkovim promjenama, nikad više. Lidija Novak, najgore vladajućima u Zagrebu, naslijedili su dugove, raspadajuću infrastrukturu, hobotnicu s bezbroj krakova koje treba znati očistiti od 20-godišnjeg mulja. Činjenica je da većina građana Zagreba daje potporu Tomaševiću. Puljku želim sreću na izborima i vjerujem da će kao pametan i pošten političar napraviti mnogo toga. U svakom slučaju svima koji se trude treba podrška i pomoć, a ne podmetanje klipova i kritizerstvo. Marija Matulina, jedino rješenje za gradove, HDZ i SDP skupa, a sve drugo izbaciti. Velika koalicija, teško. Robert Marušić, Ivica Puljak prošetao je crvenim tepihom Mišljenog koncerta u Splitu. On pobjeđuje većinu u gradskom vijeću, sastavljaće sa HDZ-om. Kombinacija HDZ i Ivice Puljak, profesorice. Nisam uvjerena da je to moguće, osim ako ništa drugo neće biti moguće. Da vidimo što kaže još Robert Marušić. U Puli nema izvanrednih izbora jer bi Možemo izgubio, a gradonačelnik Zoričić pobjedio. Možemo se u Zagrebu ne snalazi. Operativno holding nije doživio najavljeno. HDZ dominira nacionalno. Lokalno i regionalno sve će više dominirati prepoznati pojedinci i manje grupe koje rješavaju male probleme građana. Profesore Maldini, je li se slažete s ovom zadnjom rečenicom? Oprostite, nisam dobro... Kaže, lokalno i regionalno sve će više dominirati prepoznati pojedinci i manje grupe koje rješavaju male probleme građana. Da, nema ih. Da i ne. Svi mi govorimo, znači, da želimo vlast koja će rješavati svakodnevne probleme građana, međutim, kada izlazimo na izbore, onda neke druge stvarima se vodimo i nekim drugim. Još uvijek su to ipak dominantno ideološki razlozi koji se većina hrvatskih birača opredijelio čak i na lokalnim izborima koji nikako ne bi trebali biti, znači imati ideološke razloge u prvom planu, nego upravo ovo što je ovaj gledatelj u zadnjoj rečenici. Imamo dobri primjer. Znači, Ivan Celjak vam je isto novo lice, znači HDZ-ovo Sisačko-moslavačka županija. Čovjek očito rješava sve s obnovom što se tiče županije, radi naprijed, ali o tome niti on priča, niti ga baš previše drugi zovu da priča. Dakle, ta nova imena mogu, znamo da je županija bila problem i prije potresa, ali tako. Sad ne čujem uopće za problem nikako županije, oni samo rade. Evo, vidjeli smo primjer Svete Nedjelje isto tako na početku, gdje je cjelokupni fokus na razvoju biznisa. Mi, nažalost, u Zagrebu još uvijek nismo došli na temu da pričamo o poduzetničkim idejama, velikim projektima, investicijama. Možda je puno lakše u malim gradovima ipak nego u velikima. Ali tim više možete privući veće investitore iz inozemstva kada je Zagreb u pitanju. Ali za sad poduzetništvo očito nije došlo na dnevni red. Pogledajmo do kraja komentara. Zadnja rečenica našeg Ode Marušića. Mislim da je bilo, možemo li vratiti zadnji komentar, samo ako može, još jedna rečenica je bila. A kad Plenković ode izvan Hrvatske, onda se sve mijenja. Suglasna, profesorice? Koliko ja predosjećam, mislim da neće otići iz Hrvatske. Čini se da se planira funkcija i izbor za vlast idućih 4 godine. Prema tome, meni se čini da su to samo neke želje ili pojedinaca. Ili premijer u Briselu? Mijenjaju se stvari, dakle, stvari su dosta fluidne, tako da ja isto mislim da ne za sad. Ono toga ovisi šta će biti u Evropi. Kako će biti izbor u Evropi? Za sad recimo da je to... Da nema Ukrajine, možda bi rekli da, ali sad s Ukrajinom, sa svime, sve se promijenilo. Idemo pogledati još komentara. Možemo dalje. Milan Luketić, nove političke snage u prvoj godini mandata pokazale su da mogu biti puno gore od onih protiv kojih su se borile, a njihovi birači pokazali su da im nerad, nered i kriminal puno manje smetaju kad su njihovi na vlasti. I ovo je bio zadnji komentar koji smo imali. Mi smo na kraju emisije, imamo vrlo malo vremena po nekoliko rečenica. Koje biste ocjenu dali, profesore Maldini, 2 rečenice novim političkim licima u prvoj godini mandata? Kako kome, ne može biti ocjena zajednička, naravno, ali mislim da je vrlo zanimljivo, a već sada situacija primjerice u Puli, a sasvim sigurno neovisno o rezultatu izbora u Splitu, sposobnost političkih aktera za kompromis kako bi došli do konsenzusa. Mislim da će to ta ključna maksima na kojoj se demokracija i gradi će doći sad do izražaja. Hvala vam lijepa, pozdrav Dubrovniku, gospodine Macan. Pa ja bih se apsolutno složio, dakle pokazalo se tamo, baš u Puli se konkretno pokazalo da nema ucjenjivanja, znači što isto situacija ovdje u Zagrebu, mislim da im je to velika lekcija, znači tamo bila Možemo lekcija, a sad će biti lekcija eventualno SDP-u da ne smiju pretjerati s ucjenjivanjem. Hvala vam lijepa, profesorica. Ljudi naprosto žele suradnju bez obzira koja je opcija na vlasti, grad i sredina moraju napredovati i mora se surađivati na ostvarenju ciljeva. Hvala lijepa, profesore Skoko.
Pa nova lica su nam dobro došla u politici, unijela su malo svježine. Međutim, evo, pokazalo se da nije dovoljno samo novo lice, već da treba imati više i odlučnosti, znanja, upornosti, pa ako treba i drskosti u postizanju rezultata. Ima još 3 godine mandata, pa ćemo vidjeti što će biti. Hvala vam lijepa što ste bili naši gosti. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili večeras uz Otvoreno. Izbori u Splitu 26. lipnja. Pratimo naravno sve uz programe Hrvatske radio televizije. Želimo ugodnu večer.